Idući artikl koji je u ponudi je slična narukvica kao što smo imali prilike vidjeti u raznim cirkonima, ali za razliku od prethodnog modela ova narukvica dolazi u puno jednostavnijoj varijanti. Evo, kao što i sami vidimo, narukvica je srebrna i sačinjena je od niza cirkona koji dolaze u ovom elegantnom prozirnom ruhu. Znači, prozirni cirkoni, ovako bijeli kristal je u pitanju. U kombinaciji sa srebrom to zaista jako lijepo izgleda. Također imate i jednostavnu kopču, pa se ona može vrlo jednostavno i kopčati. A pokazat ćemo i kako ona izgleda kad je stavite na ruku. Znači, zaista evo elegantan model koji možete i podesiti s obzirom na širinu vaše ruke. I s obzirom na ovaj cirkonski elegantni izgled, svakako je možete kombinirati i uz razne lančiće koji također imaju onako cirkonske privjeske. I ono što je najbitnije, pogotovo ako recimo imate neki prsten također u cirkonu, kao što je recimo slučaj sa ovim prstenom ovdje, ona vam jako lijepo stoji i na ovu kombinaciju. Evo, na primjer. Znači, zaista nakit koji možete kombinirati uz razno prstenje, ali također i uz razne, kažem, ogrlice ili razne lančiće koji također imaju možda neki cirkon kao privjesak, bez obzira o kojem se to obliku radi. Cijena ove predivne narukvice je prikazana na vašim malim ekranima i također znate po kojoj cijeni je možete naručiti na naš broj telefona. Radi se o jedinstvenom artiklu iz naše posebne kolekcije, o vrlo elegantnom modelu koji je svakako vrlo jedinstven, pogotovo zato što obično i nije uobičajeno da je ovako narukvica zaista u nizu ovih predivnih cirkona. Što se tiče samih kombinacija, narukvicu možete idealno nositi u sklopu nekih svečanih prigoda, a s obzirom na ovaj srebrni ton, idealna je za kombiniranje sa tamnim tonovima, kao što je to recimo slučaj sa nekom tamno-plavom haljinom. Budite svakako brzi i naručite našu narukvicu na naš broj telefona što prije.